Dobar dan, dobro jutro i dobrodošli u još jedan sat. Nisam ni ja od kamena, evo danas sam se ujutro sagnuo i nešto me presjeklo u donjim leđima, ništa strašno, ali osjetim ih i to se zna desiti iz nepoznatog razloga, pa ako se i vama desi to da znate, danas ćemo napraviti sat kad nas presječe u donjim leđima, da ih malo pokrenemo, aktiviramo, prokrvimo, zagrijemo i da nam bude lakše. Pa idemo, mislim da će ovaj sat vrijediti, pamtite ga i radite, sjetite se vježbi kad vas presječe, a ne znate zašto. Lezite polako na leđa, I za početak se lijepo namjestite, umirite, opustite, zaklopite oči, zatvorite usta, mirno, polako, duboko dišite kroz nos. Ispraznite glavu i usmjerite pažnju samo na sebe za cijelo trajanje ovog sata. Polako ćemo se par puta protegnuti, uzudi se ruke iza glave i izdi se vratimo pored tijela. Pa nastavite sami, probajte donja leđa držati na podu i spustiti ruke što bliže podu i dobro se protegnuti. Iako je danas sat usmjeren na pokretanje donjih leđa i uklanjanje te fantomske boli, kako ja to zovem, neće biti samo za donja leđa, pokrenut ćemo bez brige i cijelo tijelo. Fino, idemo polagano savinuti noge u koljenu, stopala blizu tijela, spojena stopala, spojena koljena, ruke široko, dlanovi prema gore. Udahnite i uz izdisaj samo malo u jednu stranu, samo malo. Udisaj sredina, izdisaj druga strana, a glava u suprotnu. Nastavite i polako produbljujte položaj. Pokrećemo nježno leđa. Osjećamo tijelo. Ako kaže stop, stanete i nastavite do boli. Ali evo, već polako pušta dublje. Još jednom svaka strana.
Fino. Pa pružite noge, savinite desnu nogu u koljenu, prebacite ju preko lijeve, stavite ruku na koljeno ili nogu i polagano povucite desnu nogu u lijevo, glavu u desno, desno rame je na podu i pomalo spuštamo dolje i stežemo. Meni tijelo više ne da jer je u desnom donjem dijelu leđa se desilo bol, pa ću ja polako, a vi koliko ide. Udisaj sredina, mijenjamo noge, izdisaj druga strana. Pa polako uzudi se. Ponovno noge u koljenu. Uzudi se ruke iza glave. Izdisaj koljena na prsa, glava prema koljenima. Dignite kukove obavezno. Sad udisaj noge malkice dalje. Ruke iza glave. Izdisaj kuglica. Nastavite sami i kod svakog sljedećeg udisaja stavite noge malo više naprijed i lijepo. Fino pokrećemo leđa, nježno, postupno, polako, a ako osjetite da vas bole leđa, nemojte više noge gurati naprijed, nego ih vratite malo bliže tijelu i nastavite sa pokretanjem. Slobodno možete pružiti noge. Evo mene u ovom pokretu ne bole leđa, pa ću ja sada pružiti. I fino aktiviramo trbuh. Također, odlična vježba za probavu i poticanje nužde broj 2. Idućim izdisajem stavimo koljena na prsa, glava ostaje na podu i svakom rukom primimo jedno koljeno. Guzu sada ostavimo na prostrici, ne podižemo kukove gore. Uzudi se koljena široko i vučemo prema sebi. Izdisaj, spajamo koljena i vučemo prema sebi. Znači cijelo vrijeme vučemo prema sebi, ali uzudisaj ih uz to što ih vučemo razmičemo. Izdisaj, spajamo.
Idući udisaj ih razmaknemo, ostanemo tu i vučemo široko prema van i dolje. Opustimo potpuno kukove. Fino, polako pustimo noge i vi sjednite kako god možete. Ja ću nježno preko boka gurnut se rukom tako da rasteretim leđa što manje mogu, što više mogu. Sjednite i idemo lagano kruženje tijelom, postupno povećavanje krugova. Normalno dišemo i nježno. Prvo naprijed, grbica natrag. Pomalo natrag. Evo ja kad idem u desno, kako me desna strana boli, osjetim ju, ali lijepo mogu nježno, postupno povećavati. Vas ako ne boli ništa, nadam se da ne boli, vi krenite vježbu raditi u što većem opsegu pokreta. Ja samo vas učim kako krenuti vježbati ukoliko se desi ta fantomska bol, ne ozljeda, da možete lijepo, postupno, polako, bez straha od ozljede pokrenuti tijelo i olakšati si dan. Evo ga, polako pušta tijelo. Divno. Pa idemo druga strana. Ovo druga je odlično. Ajmo, lijepi, veliki krugovi. Isto jedan lijepi terapijski sat joge. Odlično, polako uz udisaj sredina i izdisaj bočno. Ruke ostaju na koljenu. Udisaj sredina i izdisaj druga strana. Op, nastavite sami lijepo. Pomalo prvo. Kao da ste između dva zida, nemojte dizati s jedne kosti sa poda i ono što ja tu volim napraviti je kad idem u desno, lijevom rukom gurnuti lijevo koljeno još malo dolje. Probajte. Tako lijepo, lagano i kuk otvaramo. Pa idemo probati dublje. Udisaj sredina, izdisaj ruka na pod, druga preko glave. Udisaj sredina, izdisaj druga ruka na pod. Nastavite. Ja ću nježno, vi koliko ide. U desno mi ide, u lijevo malo manje. I polako ostanemo u strani, guramo suprotno koljeno dolje, kuk dolje i spuštamo tijelo u stranu i dolje. Gornja ruka vuče gore i preko tijela da istegne kralježnicu, produži ju i spusti dolje.
polako udisaj sredina, izdisaj druga strana. Udisaj sredina i sada polako sjednemo, pružimo noge, savinemo lijevu nogu, prebacimo ju preko desne. Desnom rukom zagrlimo koljeno, lijevom pomognemo, primimo se za desnu ruku, sjedimo uspravno i samo vučemo koljeno u desno. Lijeva sjedna kost je na podu. Osjećate istezanje bočne strane noge i guze. Divota. Leđa ravno i samo povučemo. Cijelo vrijeme vucite i istovremeno spuštajte lijevi guz na pod. Probajte još malo izravnati leđa i sad nastavimo desnom rukom vući nogu, lijeva ruka uz leđa, iza leđa i okrenemo se u lijevo. Vučemo nogu u desno, okrećemo tijelo i glavu u lijevo. Fino, polako vratimo, prebacimo nogu, idemo druga noga. Savinemo desnu, prebacimo preko lijeve, lijevom rukom zagrlimo nogu, desna pomogne i samo vučemo. Vidite, ova vježba je toliko dobra. Isteže bočni dio noge, što rijetko koja vježba radi. Isteže guzu isto tako, a šta radimo? Sjedimo i praktički ništa. Vidite? Ne moramo se slomiti da imamo jako puno učinaka. Nekada je manje puno. A nekada je puno. Neću više pričati. Desna ruka iza leđa, okrenite tijelo u desno, glavu u desno i nastavite vući lijevom rukom nogu u lijevo. Fino, polako vratimo, prebacimo nogu i pružimo. Pokrenuli smo dovoljno leđa da možemo malkice više otići, pa sada sjednite uspravno, ruke natrag koliko ide i spustite ih na pod. Prsti gledaju prema natrag. Nježno uz udisaj stisnemo guzu, visoko kukovi gore, probat palčevima taknut pod na nogama. Izdisaj, spustimo guzu i pomalo, duboko naprijed. Ne jako, udisaj, ruke iza. Guza gore, glava natrag ili može glava naprijed. Izdisaj, spustimo i spustimo se naprijed. Nastavite sami. Noge su pružene cijelo vrijeme. I samo lijepo mijenjajte položaje. Ovo izvrsno djeluje na donja leđa. Ovdje su lijepo, suptilno aktivna, a nakon toga ih lagano, kratko istegnemo. I tako radimo na aktivaciji. Radite samo, ja ću nekad stati pričat.
Za vas koji ste novi da znate, vi nemojte. Lijepa suptilna aktivacija tako da lagano jačamo mišić, stišćemo ga kad je aktivan i stežemo ga kada idemo prema naprijed i tako ga fino pokrećemo, zagrijavamo i uklanjamo tu eventualnu bol koja je nastala. Udisaj gore, ostanemo gore, dišemo i samo pazimo da nam guza ne pada dolje, a to radimo tako da svakim udisajem još malo probamo dignuti guzu gore. I izdisaj dolje, naprijed i lijepo istegnemo. Ostanemo, dišemo i svakim izdisajem još malo niže dolje. Uz udisaj gore, pa idemo na sve 4. Mačka, kraljica pokretanja suptilnog leđa. Koljena su u širini kukova ispod kukova, dlanovi u širini ramena ispod ramena. Uz udisaj glava gore, guza gore, uvinemo leđa. Nježno izdisaj, zaoblimo i gurnemo se od prostirke glave između ruku. Udisaj, otvorimo. Izdisaj. Nastavite sami. Isto tako mačka lijepo djeluje na probavu, ali još bolje djeluje kada kod izdisaja, kada radite grbicu, još malo uvučete trbuh prema kralježnici, pokušate ga spojiti sa leđima. Tada još bolje djelujemo na pokretanje unutarnjih Izgubio sam se totalno. Ajde, Dario, radi. Unutarnjih organa trbuha. I izdisaj. Polako sjednemo na pete. Glava na pod, ruke daleko naprijed. Odavdje oslonimo se na dlanove. Uz udisaj preko sve 4. Pomalo u psa prema gore, stisnemo guzu nježno i izdisaj, vratimo natrag. Kako nas bole donja leđa, polako radimo savijanje tijela unatrag, stisnemo guzu da čuvamo i nježno otvaramo. Mene boli ovdje već, pa ću ja do granice boli, a vi slobodno koliko možete. I kad smo u psu prema gore, ramena daleko od ušiju, natrag i dolje. Isto jedan divan pokret polaganog ulaska u savijanje tijela prema natrag, gdje možete lijepo kontrolirati koliko duboko ćete ući u položaj.
Udisaj pas prema gore i ostanemo u psu prema gore. Pa se oslonimo iza na nožne prste i preko sve 4 pomalo pas prema dolje. Pas prema dolje mi u redu, šetamo u mjestu, naizmjenično podižemo jednu pa drugu petu. Cijelo vrijeme guramo prsa prema stopalima. Iz psa prema dolje krenemo. Udisaj plank, čvrsto trbuh, čvrsto guza, tijelo ravno. Izdisaj pas prema dolje. Udisaj plank. Izdisaj pas prema dolje. Nastavite sami. Radite i poslušajte me. Pas prema dolje plank je još jedan korak naprijed i gore u aktiviranju donjih leđa. Dosta ih jako aktiviramo, ali su ona praktički ravna i nema gibanja, tako da je sigurno kad nas boli nešto, taj položaj plenka. A položaj plenka jako lijepo zagrijava tijelo jer je malo teži, prokrvljava tijelo i puno vam se lakše gibati nakon što je tijelo toplo i prokrvljeno nego kad je kruto i kad je hladno. A kruto i hladno tijelo zna biti uvijek nakon spavanja i, pazite, nakon dugotrajnog, najčešće pogrešnog sjedenja. Tako da, eto, probajte se pokrenuti i ako dugo sjedite. Pa idemo malo plank, ostanemo u planku, dišemo. I iz planka odšetamo rukama natrag do nogu. Pružimo noge i ostanemo u dubokom preklonu i sad lagano tijelom lijevo-desno. Jako dobar položaj za ciljeno istezanje cijele stražnje strane leđa i bočne. A ako vas jako bole leđa, slobodno savinite koljena i samo gurajte tijelo dolje da ga protegnete, izdužite i istegnete. Ako možete pružiti noge da vas ne boli ništa, pružite ih. I daleko tijelom u jednu stranu, drugu stranu. Fino, polako se umirite, još malo povucite dolje. Primite se gdje god možete i lijepo, nisko dolje. Uz izdisaj savinite dosta noge, ruke na bokove, leđa ravno. Pa uz udisaj pomalo gore. Evo ga, lijepo, ha? Noge široko. Jedna od vježbi koja najbolje cilja istezanje kvadratusa, mišića u donjim leđima, koji je najčešći uzročnik tih fantomskih boli.
Noge široko, ruke na bokove, idemo malo pokrenuti. Uz izdisaj duboko dolje. Udisaj gore, nježno. Sjetite se, bole nas leđa, iako vas možda ne, kada će vas boliti, sjetite se pomalo. Slušajte svoje tijelo. Idemo izdisaj dolje, ruke na pod. I sada idemo ciljati taj kvadratus. Udahnite u sredini i uz izdisaj nježno šetajte do jednog stopala. Ili koliko možete. Cijelo vrijeme se spuštamo dolje, udisaj sredina, izdisaj dolje i u drugu stranu. Nastavite sami. Udisaj sredina. I kada idemo u lijevu stranu, istežemo suprotni desni kvadratus, a kad idemo u desnu stranu, istežemo lijevi. Ono što je tu važno je da kad idemo u lijevu stranu, desnom rukom probajte doći što bliže stopalu kako bi još bolje istegnuli tu desnu stranu i kad idemo u desnu lijevom rukom što bliže da bolje istegnemo. Pa ostanemo u jednoj strani, spuštamo se dolje i okrećemo tijelo. Obje noge su potpuno pružene. Pa polako, druga strana. Vratimo u sredinu, ruke ostaju na podu, suzimo stopala do širine kukova, čučnemo na prste i za kraj ostanemo malo čučat na prstima i pomičemo pete u svim pravcima, guza duboko dolje, održavamo ravnotežu i pomičemo pete da malo djelujemo na stopala, pogotovo na tabane i skočni zglob. Samo u svim pravcima. Kružite gore, dolje, lijevo, desno, koso. Odlično. Legnemo na leđa. Namjestimo se kako nam je najugodnije. Molim vas, nemojte preskakati ovaj dio. Ovo je jako važno. Učimo se opustiti, uživati, biti sami sa sobom i postati sebi najbolji prijatelj. Namjestite se, dlanovi prema gore, stopala lagano razmaknuta. Zaklopite oči, zatvorite usta. Probajte se ne pomaknuti, dišite i slušajte ovu divnu glazbu ili mislite na nešto lijepo.
Za kraj polako počnite pomicati prstima i napravite nešto što vam najviše odgovara. I poslušajte me sekundu. Ovo je bio ciljani set za kad bole donja leđa i kod ciljanih setova kojih će biti ja malo više pričam jer vas želim i educirati. Educiram vas i kroz obične satove ostale, ali ne toliko više kroz ciljane jer želim da shvatite šta radimo i zbog čega radimo. Pa to nije onda ona yoga gdje ja kažem točno ono što trebam reći i dalje šutim, nego ipak malo više kažem. Nadam se da vam to odgovara, neće ih biti često, možda jedan mjesečno, ali ćemo uvijek imati jer želim i kako vas učim da se gibate, kako vas učim o jogi, pokretu i tijelu, tako želim da znate zašto, pa će ovi satovi biti sa malo više mog pričanja. Zahvaljujem vam što vježbate sa mnom u kolovozu, nadam se da vam nije previše vruće, iako je dosta kišni i bit će kišni. Budite mi zdravi i sretni i vidimo se na sljedećem satu. Hvala vam, bok!